Muzej likovnih umjetnosti za javnost će biti zatvoren naredne 2 godine, a kako bi se zgrada i iznutra potpuno obnovila. Po riječima ravnatelja Eduarda Hudolina, ovih dana iseljavaju umjetnine, a koje će biti spremljene na tajnoj lokaciji u dobro čuvanom prostoru bez vlage kako bi se kvalitetno čuvalo. Unutrašnjost muzeja obnovit će se u sklopu projekta energetske obnove, a koji je vrijedan oko 1.300.000 eura. No iako je on tek započeo, iz muzeja su se javili na novi natječaj vrijedan 1.500.000, a kako bi se muzej suvremeno opremio. Tu ulaze od potpuno novi sustava rasvjete, novi sustava prezentacije za suvremeni dio ove umjetnosti, jer još uvijek nemamo muzeja suvremene umjetnosti pa moramo kombinirati. Inače moramo u okviru njega i stalni postav, dakle projekt stalnog postava. Nećemo ga imati, ali moramo imati projekt u trenutku kada bude da možemo ga itd. Dakle, vrlo vrijedan, kad već radimo ovo što radimo, vrijedan projekt koji bi bilo jako dobro da zaživi. Mi očekujemo pozitivno rješenje. Evo svaki dan da nam stigne. I dok se muzej prazni, u njega ipak stiglo i nešto novoga. Naime, muzej je dobio vrijednu donaciju, novu zbirku i to od zasigurno svima dobro poznatog Bože Biskupića, nekadašnjeg ministra kulture. To je 12 grafičkih mapa. U svakoj od tih mapa ima od 5 do 12 grafičkih listova. Pa se sad probajte množiti, znači to je ogroman broj, i sve od renomiranih hrvatskih autora, grafičara. Publici će i one kao i svi ostali eksponati biti vidljivi tek za 2 godine. No i dok traje obnova, neke će se izložbe ipak organizirati. Koje? Doznajte u subotu u Ritmu grada s početkom u 20 sati, a koji donosi nešto više o samoj obnovi muzeja te 100. obljetnici rođenja poznatog osječkog slikara Julija Knifera.